Mi smo danas ovdje, znači, na ovoj dionici Županijske ulice od ulice Republike dr. Ivana Pavla da najavimo radove, to je sanacije oborinske odvodnje koje bi trebali početi sutra i trajati tijekom 10. mjeseca. Naime, o čemu se radi? Nakon izvođenja radova na postavljanju modernizacije tramvajske infrastrukture, stručne službe grada Osijeka su uočili nedostatke u dijelu oborinske odvodnje. Tako da smo došli u situaciju da kod većih oborina, kod većih količina oborina, imamo situaciju da nam ova dionica zapravo pliva. Bolje vam je ovaj šaht